Novardanja sam fjede Ponteljad iz gimnazije Antona Gustava Matoša iz Zaboka u Krapinsko-zagorskoj županiji i danas ću vam predstaviti plakat na temu SARS-CoV-2 u Hrvatskoj. Autori ovog plakata su Sebastian Koncir, Jana Šepec, Laura Kralj, Dora Halapir i Filip Ponteljad. Mentor nam je bila profesorica Ana Culej. Gimnazija Antona Gustava Matoša iz Zaboka broji 45 nastavnika te 379 učenika. Nudi tri programa, opća, jezična i prirodoslovna matematička gimnazija. Sudjelovali smo u eksperimentalnom projektu Škole za život. Imamo školski arboretum te smo član sekcije Hrvatskog botaničkog društva. Eko škola smo i imamo volonterski klub. U nastavi provodimo DSD nastavu njemačkog jezika te dramski odgoj. Na slici vidite tim koji je izradio ovaj plakat. Zbog mješovitog modela nastave, nažalost, nismo svi mogli biti u školi u isto vrijeme. SARS-CoV-2 je RNA virus iz porodice koronaviride koji uzrokuje bolest COVID-19. Širi se kapljičnim putem, izravnim kontaktom sa zaraženom osobom, dodirom predmeta i površina izloženih virusom. Simptomi zaraze su otežano disanje, temperatura, kašalj, drhtavica, glavobolja, gubitak njuha ili okusa. Preventivne mjere su cijepiti se, prati ruke, nositi masku, izbjegavanje rukovanja i održavanje razmaka od 2 metra. Zavisna varijabla u ovom istraživanju nam je bila broj novo oboljelih od COVID-19 u Republici Hrvatskoj i Krapinsko-zagorskoj županiji. Nezavisna varijabla je bila razdoblje od 1.8.2020. do 15.3.2021. godine. Hipoteza je broj aktivnih slučajeva zaraze smanjit će se zbog cijepljenja. Na slici vidite građu virusa SARS-CoV-2 koji se sastoji od genomske RNA te proteinske ovinice sa S-glikoproteinom. Podatke koje smo uzeli sa stranica Hrvatskog zavoda javnog zdravstva obrađivali smo u programu Microsoft Excel. Ja sam Jana Šepec i predstavit ću vam rezultate ovog istraživanja. Na tablici 1 možemo vidjeti pregled broja novo oboljelih od COVID-19 po tjednima u Krapinsko-zagorskoj županiji i Republici Hrvatskoj u razdoblju od 1.8.2020. do 15.3.2021. Slika 4 prikazuje broj novo oboljelih od COVID-19 u Republici od 1.8.2020. do 15.3.2021. Na linijskom grafu možemo očitati da je najveći broj novo zaraženih bio u 12. mjesecu. Na slici 5 možemo vidjeti broj novo oboljelih od COVID-19 u Krapinsko-zagorskoj županiji od 1.8.2020. do 15.3.2021. te je također najveći porast novo zaraženih bio u 12. mjesecu. Na temelju provedenog istraživanja zaključili smo da najmanji broj novo oboljelih od COVID-19 zabilježen je u razdoblju od 11.8. do 17.8.2020. u Republici Hrvatskoj, te je iznosio 1007 i u Krapinsko-zagorskoj županiji, te je iznosio 2. Najveći broj novo oboljelih od COVID-19 zabilježen je u razdoblju od 8.12. do 14.12.2020. u Republici Hrvatskoj, a iznosio je 25.119, te u razdoblju od 1.12. do 7.12.2020. u Krapinsko-zagorskoj županiji iznosio je 1.120. Zbog nedostatka cjepiva, pojave novih sojeva virusa i nepridržavanja epidemioloških mjera, broj novooboljelih od COVID-19 u našoj državi je u porastu. Ovo je literatura koju smo koristili. Hvala vam na pažnji.